Kada je oralno zdravlje u pitanju, Hrvati se do sada nisu imali čime pohvaliti. S obzirom da smo prema istraživanjima daleko ispod europskog prosjeka, Ministarstvo zdravstva u suradnji s Hrvatskim zavodom za javno zdravstvo krenulo je s provedbom projekta Zubna putovnica. Mi znamo, mi smo snimili situaciju kakva jeste kod naše djece, nažalost, u Hrvatskoj i s njom jasno da nismo uopće mogli biti zadovoljni, što je rezultiralo i tom našom aktivnošću i tom našom idejom da učinimo nešto da bismo našu djecu mogli zaštititi, da bi dobili neke navike koje očito nisu imali i da bi im to postalo biti nekog obaveznog ponašanja u njihovom životu. Podatke koje smo imali su pokazali zapravo jako lošu situaciju u Hrvatskoj. Na ovaj projekt Zubna putovnica nam sad prvi put daje pravu sliku u Hrvatskoj, u hrvatskim županijama i ono što sad vidimo da je zapravo ipak malo povoljnije nego što smo mislili. Zato je potrebno u zaštitu oralnog zdravlja uključiti sve, stomatologe ali i liječnike. Od preporuka Svjetske zdravstvene organizacije ističe struka, još smo uvijek daleko, ali prvi podaci ipak su povoljniji no što se očekivalo, posebno u Brodsko-posavskoj županiji. KIP indeks ili indeks koji mjeri karijes, ekstrakciju ili plombu kod te djece iznosi za našu županiju 2,2, znači pojednostavljeno 2,2 zuba su ekstrahirana, imaju karijes ili plombu u tom razredu i kad se uspoređujemo, za sada su obrađeni podaci na razini 4 županije, Brodsko-posavska županija ima najbolje rezultate. A zadovoljavajuća je i uključenost u projekt u kojem su sudjelovali učenici 6. razreda osnovne škole. Odaziv na ovaj projekt je najbolji u našoj Brodsko-posavskoj županiji, gdje imamo preko 80% dakle, odaziv na taj projekt. Dakle, preko 80% te djece je u suradnji sa svojim stomatolozima ispunilo tu zubnu putovnicu. Ali to je tek prvi korak. Kako bi se popravilo generalno stanje u oralnom zdravlju, što je glavna misija Nacionalnog povjerenstva za dentalnu medicinu, pred strukom je još mnogo posla. Strategija našeg Nacionalnog povjerenstva je upravo u tome da nekako objedinimo stručnjake medicine i dentalne medicine. Zapravo je pokazalo sve ovo vrijeme gdje su izostali preventivni programi, pokazao se jedan ogroman broj oralnih bolesti uz karijes koji najrazumije raširenija planetarna bolest. Zubna putovnica pružit će stručnjacima uvid u stanje i po tom pitanju, nakon čega će se lakše odrediti u kojem smjeru djelovati. U zaštiti oralnog zdravlja, ističu sa stomatološkog fakulteta, najvažnija je prevencija. Naši pacijenti, odnosno djeca, se u pravilu rađaju sa zdravim zubima. Naš najveći zadatak ih je takvima i očuvati. Preventivne mjere su i najjeftinije, najučinkovitije, stvaraju najbolji odnos djeteta prema stomatološkoj ordinaciji i okruženju, tako da apsolutno je imperativ u struci danas ulagati u preventivne poslove. Projekt zubne putovnice zato bi se uskoro mogao proširiti i na dječje vrtiće, jer se na poboljšanju oralnog zdravlja i higijene mora raditi od malih nogu.